Dobrodošla u meditaciju za potpuno opuštanje i regeneraciju tijela. Udobno se smjesti, zatvori oči i budi. Prebaci fokus na svoj dah. Uoči svoj dah. Uzmi jedan duboki udah i izdahni. Uzmi još jedan duboki udah i pusti da te izdahne. Osjeti svaki dio svoga tijela. Osjeti svoja stopala, gležnjeve, potkoljenice, koljena i bedra. Osjeti svoju zdjelicu, svoj trbuh, prsa. Osjeti svoja leđa koja odmaraju na površini. Osjeti svoju lijevu ruku. Osjeti svoju desnu ruku. Obrati pažnju na svoja ramena, vrat i glavu. Sada zamisli i osjeti kako sve težine, umori, blokade i zakočenosti jednostavno otpadaju sa svakog dijela tvog tijela. Daj si dozvolu. Doslovno reci: dopuštam si potpuno opuštanje. Svakog mišića, svih kostiju, svake stanice u svome tijelu, svakog organa, cijelog svog tijela. U ovom trenutku nemaš što drugo raditi, nemaš gdje drugdje biti i ne trebaš ništa drugo raditi, niti nigdje drugdje biti, osim ovdje i sada. U ovom trenutku sve što je bilo ne vrijedi. U ovom trenutku sve što će biti ne vrijedi. U ovom trenutku vrijedi samo tvoje opuštanje. Kaži si: dajem si dozvolu da budem potpuno opuštena. Dajem si dozvolu da osjećam svaki komadić, svaku stanicu, svaki dio svoga tijela. U ovom trenutku si potpuno mekana, lagana, prozračna. U ovom trenutku cijeli svijet je stao jer ti tako želiš. U ovom trenutku nigdje ne žuriš, nigdje ne trebaš biti, ništa ne trebaš raditi, osim osluškivati svoje tijelo i pitati ga:
Gdje se još moramo pustiti? Kojem mišiću, organu ili dijelu tijela moram poslati ljubav i dozvolu da bude. I kada je odgovor stigao, sa dubokim udahom i svojom svijesti udahni tu blokadu, bol, peckanje. Omotaj ga i izdahni, izbacujući ga iz svog organizma. I osjeti kako se to mjesto automatski prazni i oslobađa. Možda postoji još neki dio tijela koji te zove i koji traži tvoju pažnju. Pogledaj i u njega i ponovno dubokim udahom omotaj blokade, boli i s izdahom izbaci iz svoga tijela. Sada ćemo ponovno vratiti fokus na stopala. Prvo na lijevo stopalo, na lijevi gležanj, na lijevu potkoljenicu, koljeno i bedro. Cijela tvoja lijeva noga je potpuno opuštena, mekana, prozračna. Preljeva se i stapa sa podlogom koju dodiruje. Desno stopalo, desni gležanj, potkoljenica, desno koljeno i desno bedro su potpuno mekani, opušteni, prozračni, lagani. Cijela tvoja desna noga je potpuno opuštena duž cijele podloge koju dodiruje. Obje tvoje noge su potpuno mekane i opuštene. Gotovo kao da nisu tvoje, imaš osjećaj. Ali znaš da jesu i sretna si. Jer su tvoje noge potpuno opuštene nakon dana, mjeseci i godina umora, blokada, boli, zakočenosti. Osjećaš kako su tvoje noge napokon potpuno opuštene, odmaraju, regeneriraju se. Zahvalna za sve korake, zahvalna za sve avanture u koje su te odvele. Osjećaš kako je tvoja zdjelica potpuno mekana, opuštena, prozračna. Osjećaš kako se tvoja zdjelica stapa sa površinom koju dodiruje. Osjećaš kako se rastvara. Nakon godina
stagnacija, boli, ukočenosti. Osjećaš kako se svaka koščica tvoje zdjelice opušta, mekani i kako je cijela tvoja zdjelica sada potpuno prozračna, mekana. Zahvalna si joj za sve trenutke kada ti je omogućavala da hodaš, da budeš povezana sa svojim nogama, što čuva i drži sve organe na svome mjestu. Osjećaš kako je tvoj trbuh i svi organi u tvome trbuhu potpuno su mekani, prozračni. Osjećaš kako rade u svom savršenom ritmu za tebe i tvoje zdravlje. Osjećaš kako su tvoja crijeva potpuno mirna i opuštena dok veselo probavljaju hranu koja ti daje energiju i čini te živom. Osjećaš kako je tvoj želudac potpuno mekan i opušten, zahvalna za sve sokove života koje probavlja i šalje dalje. Osjećaš kako su tvoji bubrezi potpuno mekani, opušteni, lagani. Zahvalna za sve trenutke u kojima čiste tvoje tjelesne sokove. Osjećaš kako je tvoja jetra potpuno čista, mekana, prozračna i lagana. Također zahvalna joj na tome što pomaže u čišćenju svih toksina i štetnih tvari iz tvojeg organizma. Osjećaš kako se tvoja prsa opuštaju, šire. Osjećaš kako tvoja pluća udišu svakim udahom novi zrak, novi lijek, a izdahom ti pomažu da izbaciš sve što ti više ne treba. Zahvalna si jer znaš da bez njegove funkcije bi sve stalo. Zahvalna jer znaš koliko je važna uloga kisika u funkcioniranju cijelog tvoga tijela i koliko uvijek imaš taj posebni alat kojim se možeš regenerirati i opustiti, a to je tvoj dah. Zato jer svakim udahom uzimaš novu šansu, novu hranu za cijelo svoje tijelo. Osjećaš kako tvoje srce radi u savršenom ritmu, potpuno mirno i opušteno, a s druge strane snažno i radosno pumpa krv po cijelom tvom tijelu, po cijelom tvom potpuno opuštenom tijelu. I tako hrani i njeguje svaki organ i svaku stanicu tvoga tijela. Osjećaš kako su tvoja leđa potpuno opuštena, kako nema više nikakvih tereta, problema, muka i briga. Osjećaš kako svaki kralježak od trtice preko donjeg dijela leđa, srednjeg dijela leđa, gornjeg dijela leđa, pa sve do spoja sa lubanjom sjeda
na svoje savršeno mjesto, potpuno opušteno, mirno, prozračno i lagano, zahvalna jer te tvoj stup života drži uspravnu usprkos svemu. Osjećaš kako se sa tvojih ramena otapaju sve brige, svi problemi, sve misli koje te opterećuju i istovremeno osjećaš kako tvoja ramena se povlače od tvojih ušiju na svoje prirodno mjesto. Osjećaš kako su tvoja ramena potpuno mekana i opuštena. Osjećaš kako je cijela lijeva ruka potpuno mekana i opuštena, jednako kao i desna ruka, duž cijelu površinu kojom dodiruje. Zahvalna na svemu što su tvoje ruke proizvele, dotaknule, dale i primile. Osjećaš kako je tvoj vrat potpuno mekan i opušten, lagan. I zahvalna si na svakom trenutku u kojem te vrat usmjerio u nekom drugom smjeru. I spojio prekrasnu glavu i važan aparat sa ostatkom prekrasnog, potpuno opuštenog tijela. Osjećaš kako se tvoja glava potpuno opušta. Brada, čeljust je potpuno opuštena. Jezik opušteno leži na svome mjestu i dodiruje zube. Tvoje usne su potpuno opuštene i zahvalna si im na svim lijepim riječima, na svim poljupcima, na svim zvižducima, na svim lijepim trenucima. Osjećaš kako je tvoj nos potpuno opušten dok udiše struju novog zraka, novog dana, nove prilike. Osjećaš kako su tvoje oči potpuno opuštene, mekane, odmorne i lagane, zahvalna na svemu lijepome što su vidjele, kao i ono manje lijepom, jer je sve služilo da budeš upravo ono tko jesi danas. Osjećaš kako su tvoji obrazi potpuno opušteni. Osjećaš kako su tvoje uši potpuno opuštene i zahvalna si im na svim lijepim vijestima i lijepim pričama koje si čula, kao i onima manje lijepima, jer i one su sudjelovale u tome da postaneš prekrasna kakva jesi danas. Osjećaš kako je tvoje čelo potpuno opušteno, jer nema misli koje bi ih naborale. Nema problema, nema ničega u ovom trenutku osim tebe i ljubavi koju trenutno daješ sebi i svome tijelu. Cijela tvoja glava je potpuno mekana, opuštena, prozračna i lagana. Kako voliš ovaj osjećaj kada zapravo ne osjećaš tvoje tijelo, koliko je opušteno, lagano, mekano, prozračno. Osjećaš toplinu, osjećaš lakoću, osjećaš ljubav, osjećaš mir, jer znaš da u svakom danu
možeš uzeti predah za sebe i biti potpuno opuštena, mirna, lagana. Sve će čekati, svijet će čekati, ali tvoje tijelo ne zaslužuje čekati. Ti ne zaslužuješ čekati sebe. I zato svakoga dana, kada osjećaš potrebu, prodiši sa svojim tijelom. Opusti svaku stanicu svoga tijela i osjeti koliko ti ljubavi vraća. Osjeti što ti priča i gdje ti priča. I utopi se u ljubavi prema sebi, svome tijelu i trenutku koji ti to omogućuje. I sada kada pogledaš svoje tijelo iz jedne druge perspektive, vidiš koliko je lakše, mekše, fleksibilnije, opuštenije. Vidiš kako sjajiš svakoga dana malo više i kako su svi tamni oblaci, sve blokade, svi umori, sve pokočenosti, sve ukočenosti, svi strahovi, sve sumnje jednostavno nestali iz tvoga tijela, uma i srca. Strujiš kroz život, lagana, opuštena, mekana, protočna, svjetlucava, božanstvena.